Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobro mi došli u još jedan Plavi info. Na početku smo novoga tjedna, vjerujem kako ste, evo, vikend koji je iza vas uistinu ugodno proveli, da ste bili u dobrom društvu, da ste se dobro zabavili, ako ništa drugo, barem da ste se dobro odmorili i pripremili za neke nove predstojeće obaveze. Pa tako, evo, vjerujem jednako i mi, ušli smo s vama u još jedan tjedan koji je pred nama i vjerujem, evo, pred nama je također puno zadataka kako bi vam donijeli zaista pregršt dobrih i pozitivnih informacija koje se nalaze svud po terenu, samo ih trebamo pronaći i plasirati do vas. Ja vas lijepo pozdravljam na samom početku, vjerujem i nadam se da će i današnje druženje proteći uistinu ugodno, uz dobre goste, dobru glazbu, nešto dobrih informacija, prije svega nekih novih i pozitivnih informacija koje su vezane upravo za sve građane ove države. Lijepi pozdrav svima vama i danas smo do 12 sati i 15 minuta zajedno u još jednom Plavom infu i kako je to već nekako uobičajeno, krenimo mi odmah uz naše prve vijesti, a nakon toga krenimo redom, jer vrlo brzo će doći i onaj trenutak kada ćemo biti s vama uz dobru glazbu koja nam itekako treba kako bi nas probudilo u ove sparne i vruće dane. Pratite vijesti. Denis Hrestak i Gordan Maras ušli su u drugi krug izbora za predsjednika Zagrebačkog SDP-a. Izvijestilo je na večer sinoć predsjednik stranačke gradske izborne komisije Ivan Lešković. Hrestak je osvojio 670, a Maras 485 glasa SDP-ova članstva. Na izbore u Zagrebu u 17 mjesnih odbora izišlo je 68,33%, odnosno nešto više od 1728 članova SDP-a, s obzirom na to da je od ukupno 5500 članova u Zagrebu pravo glasa imalo njih 2529. Za Gordana Marasa, koji je ušao u drugi krug, rezultati su očekivani, a sebe smatra pobjednikom. Ja sam u biti pobjednik prvog kruga zbog toga što rezultat koji je ostvario kandidat kontinuiteta sami procijenite koliko je realan. Ja sam pobjedio u prvom krugu i drago mi je da je članstvo odlučilo da želi drugačiji, bolji SDP i da se isplati boriti za SDP srcem i energiju, znanje i iskustvo uložiti u SDP jer građani Hrvatske i Zagreba zaslužuju bolji SDP, poručuje. Drago mi je da su SDP-ovke i SDP-ovci odlučili da neće prihvatiti nametanje jednog kandidata, nego da ćemo ići u drugi krug i da je ono što građani misle, da se promjena SDP-a grada Zagreba mora dogoditi, nužna. Velika većina članstva odlučilo se za promjenu. Kandidat kontinuiteta nije dobio ni približno glasova koje je mislio da će dobiti i s te strane sam ponosan na članove i članice SDP-a jer se pokazalo da se isplati raditi i boriti za SDP jer građani zaslužuju bolji SDP i u Zagrebu, ali i u Hrvatskoj, ocijenio je Maras. Drugi krug izbora za predsjednika gradskog zagrebačkog SDP-a održava se u iduću nedjelju 17. lipnja. Dan otvorenih vrata policije uprave Brodsko-Posavske održat će se na trgu Ivane Brlić-Mažuranić, a izložbeni prostor će na trgu obići ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. To će se sve događati, dakle i već se događa na samom trgu. Nakon obilaska daće izjavu za medije, a zatim će u županijskoj vijećnici i Brodsko-Posavske županije sudjelovati na svečanosti obilježavanja završetka razminiravanja Brodsko-Posavske županije predajom potvrde da više ne spada u minski sumljivo područje. Svečanosti će nazočiti i ravnatelj Hrvatskog centra za razminiranje Zdravko Modrušan, predsjednica upravnog vijeća HAC-a Đurđa Adlešić te župan Brodsko-Posavske županije Dani Marušić. Nakon završetka svečanog programa predviđene su izjave za medije. Ministarstvo znanosti i obrazovanja do kraja ove godine iz EU fondova povući će 600 milijuna kuna za znanost, a u protekli godinu dana iz Europskog socijalnog fonda i Europskog fonda za regionalni razvoj ukupno je povučeno gotovo 2,5 milijarde kuna. Do kraja 2018. očekuje nas novih 600 milijuna kuna za znanost iz EU fondova, početak kurikularne reforme Škola za život u 72 škole, u strukovnim obrazovanju imenovanje 20
početak regionalnih centara kompetentnosti vrijednih milijardu kuna, kao i eksperimentalni program ruralnog razvoja. Ističu iz Ministarstva znanosti i obrazovanja riječi ministrice Blaženke Divljak, koja je prije godinu dana preuzela taj resor. U tih je godinu dana ministarstvo povuklo 1,38 milijarde kuna iz Europskog fonda za regionalni razvoj i 1,07 milijardi kuna iz Europskog socijalnog fonda. Iz tih je sredstava milijardu kuna osigurano za znanstvenu opremu i infrastrukturu, a za znanstvene centre izvrsnosti osigurano je više od 373 milijuna kuna. Ministrica Divljak očekuje i da će do kraja godine biti zaključeni programski ugovori sa sveučilištima, kojima je cilj puno čvršća veza s potrebama tržišta rada. Osim toga, Hrvatska zaklada za znanost tijekom sljedećih 5 godina financirat će zapošljavanje 154 mladih istraživača, za što je osigurano više od 80 milijuna kuna. Za učitelje i ostale zaposlene učitelje uključene u projekte EU koje se provodi u školama, predviđeno je povećanje plaće od 30%, a počela je i izrada novog pravilnika o napredovanju i nagrađivanju, koje se nije mijenjalo 23 godine. Osigurano su i 362 milijuna kuna za pomoćnike u nastavi za 4 godine. I još nekoliko riječi o vremenu. Pretežno sunčano, vrlo toplo, a ponegdje i vrlo vruće. Uz dnevni razvoj oblaka uglavnom u gorju moguć je i poneki pljusak. Vjetar uglavnom slab, a na Jadranu poslijepodne i umjeren zapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 27 i 31 stupanj. Evo to što se pak tiče prognoze vremena za danas. Ukoliko želite saznati kako će nas vrijeme očekivati u idućim danima, preporuka naša, ostanite i dalje s nama, jer ono što nam slijedi je upravo to. Vremenska prognoza za naredne dane. Evo, ako niste naspavani, ako osjećate ipak umor, ako osjećate jednu dozu neraspoloženja,
To je sve nekako onako pripisano ovim temperaturama koje su nas uistinu u ovim danima itekako zatekle. I evo, cijele ove promjene i temperature na sve to prilično onako ima nekako djelovanje, ali vjerujem da ste se već navikli, da se nekako sami znate nositi s tim i da jednostavno se ne želite prepustiti tome da vas evo cijeli dan nekako drži upravo to jedno na raspoloženje i taj jedan umor, a posebice glavobolje koje nam itekako glavobolje zadaju u ovim danima. Vikend je iza nas, a vjerujem kako nam se evo i situacija na našim prometnicima poprilično onako smirila sa početkom jednog novog radnog dana, ali mi ćemo svakako provjeriti kako se i danas vozi na našim prometnicama. Na autocesti A1 vozi se uz ograničenje brzine. Zbog prometne nezgode vozi se u smjeru Zagreba, zbog autobusa u kvaru na 345. km ispred tunela Dubrave u smjeru Dubrovnika. A najav radova i privremene regulacije prometa od danas kreću i to do 2. srpnja ove godine. Svakoga dana osim vikenda i praznika od 7.30 pa do 19 sati bit će prekinut promet Sljemenskom cestom od Tomislavovog doma prema Zagrebu, a sve do 15. lipnja na autocesti A2 Zagreb-Macelj između čvorova Jankomir i Zaprešić, most preko Save, u smjeru Krapine promet će teći jednim trakom. U poslijepodnevnim satima u vrijeme pojačanog prometa očekuje se vožnja u koloni, pa se vozači pozivaju na dodatni oprez i strpljenje. Sve do 15. lipnja održat će se zajednička biciklistička vožnja kanadskih i hrvatskih vojnih veterana. Biciklisti će voziti u redovitom režimu prometa, a u osiguranju ispred i iza kolone kretat će se policijska vozila. Danas u 13 sati biciklisti će krenuti od graničnog prijelaza Orah prema Makarskoj, gdje se očekuje oko 17 sati. Vozit će relacijom Vrgovarac, Ravča, Kljenjak, Duge Njivice, Gornje Igrane, Podgora, Tučep i Makarska. Zatim do 14. lipnja od 22 sata pa sve do 6 sati zatvarat će se tunel Sveti Ilija na državnoj cesti Baška Voda Zagvozd. Obilazak je Baška Voda, Dupci, čvor Šestanovac, Šestanovac, Zagvočki čvor i obrnuto. Zbog radova vozi se jednom stranom dvosmjerno i to na autocesti. Prema privremenoj regulaciji vozi se cestama gdje se radi o odronima, radovima i klizištima i to na dionici Jastrebarsko-Karlovac, na mostu Slunj između Budačke rijeke i Grabovca, zatim u Vukovaru u ulici Priljevo i to u ulici Stjepana Radića, ulica Bana Josipa Jelačića, zatim na državnoj cesti 3 od Delnica do Rogoznog te između naselja Skrad i Kupjak, zatim državna cesta 6, Vojišnica, Glina, Dvor između Brezova polja i Gornjeg Žira. Zatim između naselja Vrpolje i Velika Kopanica, pa u mjestu Kravarsko, kod mjesto Smreće. Zatim državna cesta od naselja Čista Provo do naselja Čista Velika, između mjesta Hromec i Đurmanec. Zatim Udbina, Gornja Ploča zbog oštećenog kolnika. Zbog košnje trave na državnoj cesti 10, Sveta Helena, Gradec. Od 7. do 8. km kod čvora Luka vozi se jednim trakom uz ograničenje brzine. Radovi traju danas sve do 16 sati. A zbog oštećenja kolnika državna cesta Sisak-Jasenovac između Lonje i Trebeža otvorena je za vozila do 5 tona nosivosti. Ono što nam dalje slijedi, moramo svakako reći kako je upravo evo, počela padati i kiša i evo, nekako je one temperaturne vrijednosti od jutra se zapravo nam sada više ne vrijede. A kako to sve skupa izgleda, sigurno sam da ćete evo, nekako možda uz ove kišne dane, uz ove kišne trenutke, možda osjetiti i nekakvo olakšanje. To obično tako nekako biva, možda vas prestanu ove glavobolje koje ste imali. A svi vi, poštovani gledatelji, koji ste možda ovim trenucima na putu, zaista vam želimo od srca sretan put i sretno stignete na svoje odredište. Dodatno se informirajte o svim mogućim relacijama koje imate. Za to vam služi i stranice Hrvatskog autokluba. A vi svi koji ste uz nas, ostanite i dalje. Sigurno sam da možemo barem mrvicu poboljšati vaše raspoloženje danas. Idemo dalje uz naše servisne informacije. A vi koji ste u Slavoniji, gdje vam sada pada onako lagano kišica ovim trenucima, baš malo guštajte i hvatajte zraka.
Moramo priznati, mnoge od nas zapravo zaista ne vole ponedjeljak. Nekako onako s ponedjeljkom očekuje se jedan veći pritisak i nekakve nove obaveze i sve ono krenemo iz početka. Pa mnogi zapravo stvarno ne vole taj ponedjeljak i nastojimo se taj ponedjeljak što više moguće nekako ga rasteretiti svih mogućih obaveza i zapravo nekako još uvijek malo guštati i maštati onom tjednu i onom vikendu koji je iza nas. Ja vjerujem da ste, evo, koliko toliko ste mogli zapravo iskoristili ovaj vikend za neka lijepa druženja, za posjete nekim dobrim manifestacijama. Što se pak tiče manifestacija kroz lijepu našu, evo, jučer ste mogli zaista uživati i biti u Babinoj Gredi gdje su po, evo, bili konji bijelci, zaista manifestacija koja je toliko godina već traje i zaista pljeni pažnju i pozornost svih nazočnih i svake godine zapravo je sve više i više posjetitelja. Također, velika stvar se događala i u Cerni, Vukovarsko-srijemskoj županiji, gdje je održana 20. smotra folklora i to dječja manifestacija. Zaista zavidan broj djece i svih onih folklornih skupina. Gotovo 30 skupina se prijavilo na ovu dječju smotru folklora, 20. u poredu, koja se već treću godinu održava u Cerni. I zaista, evo, moram priznati, bila tamo, vidjela veliki broj sudionika, posjetitelja, zaista jedna manifestacija koja itekako pljeni pozornost, a i onako ono što se posebno nekako izrači i veseli, što okuplja toliko mladih koji su uistinu, evo, željni očuvati sve ono oko čega se itekako trebamo brinuti i što posebno trebamo njegovati, a to je naravno naša tradicija. Cijela županija je onako zaista bila na okupu u protekla dva dana, vrijeme je poslužilo, taman to onako nekako u vrijeme njihovih nastupa kiša nije padala, sve je bilo baš onako kako je trebalo i svi posjetitelji su mogli itekako, evo, baš onako uživati u tome, a posebno u toj dječici koja su itekako pokazala sve ono što su radili, a mnogima od njih je to bio i prvi nastup, pa onda možete si samo zamisliti koliko je to uzbuđenje bilo. Eto, nadam se barem da ste, evo, koliko toliko mogli, evo, biti možda posjetiteljem i uživati u svemu tome, a svi vi koji niste imali tu prigodu, sve ćete to moći pogledati i popratiti u dnevniku Vinkovačke, plave Vinkovačke televizije s početkom večeras u 19 sati. A mi idemo dalje sa našim plavim infom, ono što nas nekako veseli uvijek u danu, a to je odabir onoga glazbenog broja koji će nas voditi kroz ovo druženje. I danas imamo nešto onako posebno za vas, nešto što, vjerujem, će vas oraspoložiti. Jer dobra glazba, to je onako dokazano, uistinu vidite kako dobro djeluje na naše raspoloženje. Priznajte si, ukoliko kuhate, bilo što radite, ako ima dobre glazbe, ona vas ponese i jednostavno onda počnete razmišljati upravo u tome ritmu. Pa neka to bude tako i danas kroz ovaj naš plavi info. Što smo odabrali, saznaćete za nekoliko trenutaka. Godine, već brojite dane, život će vam duži biti, puno dana u godinu stane. Ja živim za danas, a sutra šta bude, valjda zato i ne starim, pa se ljudi zbog tog meni čude. Godine su da se broje, a život je da se živi. Ko ne shvati riči ove, neće život proživiti. Godine su da se broje, a život je da se živi. Ko ne shvati riči ove, neće život proživiti. Prolazi uz pjesmu i vino, a godine i ne brojim, i baš mi je u životu fino. Ja živim za danas, a sutra šta bude,
zato i ne starim, pa se ljudi zbog tog meni čude. Godine su da se broje, a život je da se živi. Ko ne shvati riči ove, neće život proživiti. Godine su da se broje, a život je da se živi. Svati riči ove, neće život proživiti. Godine su da se broje, a život je da se živi. Ko ne svati riči ove, neće život proživiti. Svati riči ove, neće život proživiti. Evo, ja vjerujem stvarno da ukoliko ste bili onako u nekakvom dobrom društvu kroz ovaj vikend, da vam ovakvi zvuci tamburice još itekako odzvanjaju vašim ušima i da vam baš onako nekako je odgovarala ova naša današnja izvedba pjesme dana. To ćemo sve čuti i na kraju našeg današnjeg druženja, na kraju našeg današnjeg plavog infa, a mi ćemo krenuti dalje. Kao što i sami znate, ponedjeljkom kuhamo za vas, odnosno dajemo vam bar malo ideja kako bi vam koliko toliko možemo nekako olakšali ovaj početak radnog tjedna. E, vjerujem, dakle, već nedjeljom počnete razmišljati o tome što i kako, na koji način sami sebi zapravo pojednostaviti taj jedan ponedjeljak koji smo nekako tako ozloglasili, ali vjerujem, evo, uz naše nekakve i prijedloge, što pokazatelj, evo, priprema, sigurno sam kako ćete doći do nekakvih ideja i da ćete i danas uspjeti raspoložiti vaše ukućane i da ćete imati baš onako trpezu, zaista, evo, koja je zbilja onako spremna dimljenju svih vaših ukućana. Neka to bude tako i danas, ali morate ostati s nama u narednim minutama i sigurna sam kako ćete doći do nekih brzih ideja. Dobar dan, moje ime je Damir, a danas ćemo raditi punjene pileće ražnjiće. Potrebno nam je pileći file koji ćemo razrezati. Rasporiti. Malo ćemo potući sa čekićem za meso. Malo ćemo posoliti, ali vrlo malo jer ćemo puniti sa pršutom, pa ne smijemo presoliti. Uzet ćemo pršut. Posložit ćemo. Stavit ćemo gaude.
kroz sredinu možemo staviti paprike. Bilo bi ljepše da imamo crvene paprike, ali dobra je i ova. I napravimo ovako rolice. Napravili rolice, narezat ćemo na komadu otprilike 3 do 4 cm. Narezali. Narezat ćemo i tikvicu na loške. Prilike jednake debljine kao i meso. Poriluk. Kad smo to sve pripremili, možemo nabadati narazniče povrće. Stavimo prvo luk, zatim meso i gledamo tu gdje je spoj rolice. Meso, tikvica, onda opet meso. Poriluk. Komad mesa i na vrh šampinjon. Ponovo sve isto. Kad smo napravili ražnjiće, stavit ćemo malo maslaca, malo ulja, na grill tavu. Kad se zagrije, ispećemo ražnjiće. Vi to kući sebi možete ili na roštilju, kad roštiljate. Na dobro zagrijanu grill tavu stavljamo ražnjiće peć. S jedne i s druge strane otprilike 6-7 minuta. Možemo krenuti na drugu stranu. Možemo krenuti na drugu stranu.
Ražnici su nam gotovi. Možemo ih servirati uz spržene krumpiriće, džuveć rižu ili šta god volite uz vaš šaroštilj kad radite kući. Dobar tek! Ovo izgleda tako slasno, ali evo, pripremite vi ipak onako nešto i nemojte zapravo računati na to koliko će vam to dodati, doprinijeti zapravo nekakvim novim ovim, kako se kaže, i kilaži, ali i kalorijama. Nemojte previše razmišljati o tome jer onda to zaista djeluje onako baš ponedjeljkom nekako deprimirajuće. Ono što itekako valja raditi i činiti svakodnevno je zaista poraditi evo nekako na zdravlju, ako ništa drugo, barem si evo priuštite to da svakodnevno dovoljnu kilometražu prohodate. Sigurno sam evo kako je to teško se odvojiti od svog nekakvog ili limenog ljubimca ili pak bicikla koji je također zdrav, ali dovoljno je i vrlo važno zapravo dosta hodati. No, sve to skupa trebate začiniti sa nekoliko minuta svakodnevne vježbe. Znam kako je i to teško ponekad, jer prije svega polazimo od sebe, najčešće smo prilično ljeni, ne da nam se zapravo pokrenuti cijela ta priča, ali evo moramo, što zbog izgleda, ali ponajprije zbog svog zdravlja. Svi vi koji ste s nama zaista od početka godine i koji ste uporni bili uz ove naše vježbe, vjerujem da itekako vidite dobre rezultate i sigurno sam još kako ste se aktivno uključili možda u nekakvu skupinu koja je redovito vježba. Ako ništa drugo, onom barem u svoja četiri zida, kad vas niko ne vidi, onda si dajte onako oduška. Mi smo zato ovdje za vas upravo iz tih razloga jer znamo koliko je teško ponekad evo, nekako sve to skupa pregristi i krenuti na nekakve takve treninge iz razno raznih razloga, ali zato kažem evo u svoja četiri zida koja sve trpe, možete priuštiti si i nekoliko minuta zaista izvrsne vježbe. Sve to pod budnim okom vrhunskih trenera, pa i dalje ostanite danas s nama jer imamo neke nove vježbice za vas. Danas, kao što možete pretpostaviti, je opet na redu trening uz pomoć pilates lopte. Nećemo duljiti, idemo na demonstraciju, Matija će izvesti vježbe i ja ću vam opisati kako da ih pravilno izvedete. Dakle, radimo trening s pilates loptom. Svaku vježbu ćete raditi 30 sekundi, 15 sekundi pauza, 3 kruga. Prva vježba je čučanj, ali s pilates loptom. Dakle, postavite ju na lumbalni dio leđa i polako zajedno s loptom se spuštate u čučanj. Pravila vrijede uvijek ista, leđa ravno, pazite na koljena. Aktivacija kvadricepsa, gluteusa. Odlično, Matija. Dobro. Prelazimo na drugu vježbu, koja nam je plank s pilates loptom. Postavite se na koljena i na podlaktice na pilates loptu, te se lagano podižete na prste i spuštate. Trup aktiviran, čvrst, leđa ravno, rame lakat okomito. Pazite da se ne izvrnete. Odlično, Matija.
Sljedeća vježba je podizanje kukova. Legnete na pod. Stopala oslonite na loptu. Dakle, na puno stopalo se oslonite. Ovo je mrvicu zahtjevnije, ali možete vi to. I dižete kukove gore. Spuštate. U gornjem položaju stisnete stražnicu. Polako, kontrolirano. Odlično. Prelazimo na iduću vježbu, koja su nam V-ups, vježbe za trbušnjake. Spilate s loptom, dakle postavite ju ovako između nogu, fino ju osigurate stopalima da ne mrda nikud. I podižete se gornjim dijelom tijela prema gore koliko ide. Trup čvrst, trbušnjaci aktivirani naravno. Bravo, Matija. Odlično, ajmo dalje. Iduća vježba nam je Bird Dog. Neke vježbe imaju engleske nazive, da ih prevedemo smiješno bi zvučalo, tako da ovako ćete ih zapamtiti. Dakle, oslonite se na pilates loptu i na izmjence podižete u isto vrijeme suprotnu ruku i suprotnu nogu. Bitno je da aktivirate cijeli trup, da to ne bude samo zamahivanje rukama, nogama. I kad budete napredovali, moćete izvoditi tu vježbu bez lopte. Vidjet ćete da nije ni malo lagana kada ju radite ispravno. No, za početak je ovo odlično. Dobro, Matija. I zadnja vježba koju imamo je aktivacija aduktora. Loptu stavite između nogu i stišćete noge. Dakle, odmah će vam biti jasno koja skupina mišića radi. Aduktori, logično. Možda djeluje jednostavno, ali nije. Evo i Matija nam se malo tu trese. Odlična vježba za aduktore. I posljednja u našem treningu danas. Dakle, napravite 3 kruga. I to je sve. E sad nam slijedi zapravo pravo opuštanje. Kad smo sad sve ovo odradili, smislili smo što ćemo kuhati, sad sam sigurna već kako to nekako pripremate, da ste se uspjeli relaksirati nekako u ovih par minutica, sad je vrijeme za našeg gosta. Imamo naravno jednu dobru priču koju zapravo potenciramo već neko vrijeme, jer priča je koja zaista itekako hvale vrijedna, potiče iz našega kraja, a zapravo onako pokrenula je cijelu Hrvatsku na neki način i čini mi se onako prošli smo mi malo već i te okvire Hrvatske. Naravno, riječ je u udruzi Bubamara koju itekako ovdje često spominjemo i sve akcije koje su vezane uz njih su zapravo vrlo hvale vrijedni. Nevjerojatno, imamo ovdje i naravno voditelja Bubabara, to je jedna priča koju ćete se itekako rado prisjetiti. Zapravo, evo, čini mi se da nema nikog ko još nije upoznat sa tom pričom jer je dakle bila u svim medijima, na svim društvenim mrežama i dan danas se ta cijela priča vrti. Paolo Bogdan je danas s nama koji je voditelj cijelog projekta Bubabara. Paolo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, moram kažem, evo, pokrenuli smo i vi i ja ovu nekakvu priču. Zapravo moram otkriti našim gledateljima. Ono što je mene zapravo jako iznenadilo u tim nekakvim početcima naših razgovora, ja nisam znala dakle da si zapravo rodom iz Istre i došao si ovdje u ovu našu županiju, u ovaj naš grad. I moram priznati, evo, baš me zanimalo otkud to, zašto si ovdje, jer evo nekako obično dakle ljudi u posljednje vrijeme, nažalost, tu neku svoju sreću traže bježeći iz Slavonije, što zapravo je zaista jedan poražavajući podatak. Kad evo, ima mladih ljudi koji nam dolaze ovdje u Slavoniju jer kažu ovdje se ipak može dobro živjeti. Dakle. Paolo, evo prvo ta nekakva osobna priča kako bi mogli nekako povezati ovu cijelu priču i približiti gledateljima. Pa evo, kako je sestra isto osoba s invaliditetom,
I u istinu, nažalost, neke stvari za osobe s invaliditetom i nisu toliko napredne koliko god to ljudi smatrali da možda i jesu. Sestra jednom prilikom došla u udrugu, jednostavno zaljubila se i nije bilo ni puno priče. Jednostavno svi smo odlučili, idemo sa sestrom. Ja sam planirao ostati ono čisto dok se previkne, međutim, evo, ja sam se zaljubio u samu udrugu, u same Vinkovce i evo, ne planiram nigdje dalje otići. Evo, pa zaista, ono, dalje više ne moramo razgovarati, ali moramo radi naših gledatelja. Dakle, cijela ova priča sa Buba Barom je zaista imala velikog odjeka u javnosti. Naravno, bilo je onih skeptika koji nisu vjerovali u tu cijelu priču. Zapravo, možda mogu reći da je više tih nekakvih negativnosti izlazilo na samom početku o tome. Međutim, kako niste pokleknuli zapravo, kako ste nastavili raditi, kako ste imali sve veću i veću podršku, i kako je zapravo cijela javnost na neki način bila informirana, ta je priča dobivala onaj jedan pozitivan karakter. I dan danas je tome tako. Ono što je vrlo bitno naglasiti, pokrenuli ste i priču sa svojim Buba Barom ovdje u Vinkovcima. Pokrenio je tu cijelu priču i grad, naravno, koji vas itekako podržao. Svi građani, zapravo smo, evo, jedan dio u našim Vinkovcima koji je bio potpuno devastiran u ratu, odlučili pretvoriti u jednu pozitivnu priču, dati to sve skupa mladim ljudima koji itekako to zaslužuju i to naravno osobama koje imaju bilo kakvih poteškoća. Na čelu toga, evo, Paolo Bogdan. Pa evo, meni je izrazita čast što imam priliku biti voditelj tako jedne velike, stvarno lijepe i pohvalne priče. Ali isto tako moramo svi priznati da bez podrške grada, bez podrške sugrađana i svih koji su na bilo koji način doprinijeli cijeloj toj priči, ne bi bili ni blizu evo toga da na jesen možda i otvorimo do kraja taj veliki bar koji će stvarno, ono, nadamo se, biti onaj jedan onako pa hvale vrijedan kafić gdje će stvarno te osobe s invaliditetom doći do izražaja, da se vidi koliko oni zbilja mogu odraditi, koliko imaju veliku želju. Evo, sad smo se upravo vratili iz Vrgorca, gdje isto ima puno pozitivnih priča, gdje osobe s invaliditetom se i zapošljavaju u raznim poslovima. Te se ja nadam da ćemo to uspjeti prenijeti i ovdje kod nas, da jednostavno to sve krene prema naprijed. Nije bilo lako. Sigurno uključiti se u tu cijelu priču nije bilo lako. Sad iz ove pozicije svi mi možemo hvaliti i reći kako je to divno i kako je to krasno, ali dakle svaka priča ima svoju pozadinu, pa tako i ova. Sigurno nije bilo ni malo jednostavno, ni malo lako u samim početcima. Evo, kako si se zapravo sam nekako snašao u cijeloj toj ulozi i voditelja tog projekta? Dakle, to je posao, evo, bez obzira na nekakve osobne razloge koje imaš, ali prihvatiti se jednog većeg posla na takav način sigurno nije baš bilo najjednostavnije. Pa je, treba preuzeti veliku odgovornost, jer naime, radite sa članovima, to jest s osobama s invaliditetom, oni se uzdaju u vas, puno toga vi morate potegnuti za njih, a da to opet bude njihov rad i da to bude, da oni uvijek budu u prvom planu. Ali isto tako, kad vam je nešto užitak raditi, jednostavno ni ne obraćate pozornost na ono što je možda malo teže za odraditi. Tako da sve smo uspjeli, moram priznat, dosta lako, fluidno odraditi. Međutim, na početku je možda najveći problem bio i ti loši zakoni koji su postojali, koji se, evo, sva sreća mijenjaju. I tu ste se tako uhvatili u koštaci sa tim. Tako je. Jel, mislim, cijela priča Buba Bara nije samo ideja za posjed 5-6 ljudi, nego je to veća ideja je u biti da se u svim gradovima, da svi gradovi imaju neki vid Buba Bara, da li je to plastenici, da li je to nešto. Znači, pokrenuti općenito neku priču zapošljavanja osoba s invaliditetom. Da, tu ste se onda zapravo naišli u nekakvom raskoraku sa zakonom koji onda, dakle, nije omogućavao zapošljavanje. Pa evo, cijela ta priča se prilično zakotrljala i baš nam je nekako drago da ste vi potegnuli tu priču. Pa, na to smo vrlo ponosni. I digli cijelu frku, što možemo reći oko toga. Iza sebe imate članove koji su izuzetno vrijedni, koji, evo, imaju zaista nekakve sada svoje ciljeve u životu. I puno puta smo razgovarali s njima i rekli su da, evo, možda do sada su onako prilično lutali, možda su se zaista osjećali na nekakav način i teretom ovoga društva i sto drugih problema, ali evo, uz ovakvu udrugu, uz ovakav poticaj, uz ovakav vjetar u leđa, sigurno sam kako su dobili na svom nekom samopouzdanju. Pa je, evo, ja imam
ponavljam opet veliku čast i zadovoljstvo raditi svakodnevno sa našim članovima. Jednostavno, vi kad vidite koji ono osjećaj ponose dobe kad bilo kakav zadatak odrade uspješno, a kamoli kad je to nešto kontinuirano, kad se za njih zna, kad ih svi pohvale, to je jednostavno neprocjenjivo. Tako da ne znam šta više reći, nego to jednostavno mora svako doći vidjeti koje to osjećaj ponosa, ono, kad vas posluže, kad vi njima kažete hvala ti, ono, stvarno dobijete za uzvrat jedan najljepši osmijeh i ono, to. Nešto je. Ma, evo, kažem, cijela ta priča se nekako zakotrljala zapravo sa samim početcima i idejom o Bubo Baru, otud je onda dakle krenila i ta jedna medijska kampanja oko svi njih, koliko su se zapravo vaši članovi snašli zapravo pred svim tim kamerama, koliko je to njima bilo, dakle, jedno novo iskustvo, je li to plašilo na neki način? Pa moram priznati da nije, oni su imali i najmanju tremu, oni su, pa ja se usudim reći, već profesionalci, već je bio problem bio sa nama drugima koji smo uz njih. Dobro, da, to je bilo simpatično, jer zaista smo evo i mi zapravo na svakom koraku, kad god se nešto radilo, nastojali smo to sve skupa zabilježiti, družiti se s njima i zapravo ja moram priznati, nisam osjetila neku tu tremu. Velika stvar se događala i na Božićnom sajmu i zapravo, evo, svaki segment onoga što se događa u samome gradu, oni su prisutni itekako i zapravo su vrlo rado viđeni u cijeloj toj priči. Prvo se ide posjetiti vaš štand, ma gdje god on bio. Tako će biti evo sada i za Vinkovačko ljeto, čini mi se. Tako je. Bićete tu nazočni itekako sa svojim štandom. I to je ono nešto posebno. Kažete, puno putujete. Zapravo, evo, moram priznati, od kad je krenula ta kampanja sa Bubamarom, vi ste zaista valjda prvi na popisu oni koji se treba pozvati. Je li to sad sve skupa onako jedan dodatni pritisak, ne znam, onako jedan dodatni napor, koliko zapravo korisnici evo Bubamare zapravo mogu taj tempo jedan takav izdržati? Pa je, velik je to pritisak, jer naime i svi koji vas pozovu imaju očekivanja neka od udruge i naših članova. Ja moram naglasiti što se tiče Bubo Bara, gdje ga nazovu, mi idemo i nešto i raditi, tako da Jasno. Uvijek su tu i neka očekivanja. Ali evo, moram priznati, gdje god smo do sad otišli, stvarno su sve vrhunski odrađeno, ono, bez ikakvih grešaka. Možda jedina greška koju neko čini sam ja, a ne naši članovi. A dobro, nećemo sada govoriti javno. Dakle, kroz cijelo ovo vrijeme ove kampanje zapravo se radi jedan vid određenih edukacija i stalno se evo nekako to sve skupa nadograđuje. Kad se počinjela ta priča, jeste li uopće bili svjesni u što se upuštate? Pa ja iskreno nisam. Ja sam mislio da će to biti puno manje, to će biti onako nešto lokalno, čisto ono koja kavica. Mm-hmm. Međutim, evo kad smo vidjeli, u biti kad su naši sugrađani prepoznali naš potencijal, nekako je odmah počela i ta priča i puno šire otići, evo, mm-hmm, na cijelu Hrvatsku, čak i van Hrvatske. I malo van, da. Tako je. Tako da nismo imali toliku predođbu koliko će to veliko narast, ali zasigurno nam je drago da se to proširilo, da i druge udruge dobivaju slične ideje, da se pokrene cijela ta priča ne samo za naše članove, nego baš za sve osobe s invaliditetom. Evo da, tako čovjek počne se razmišljati od jedne obične idejice kako se to sve skupo tako može razviti u zaista jedan hvale vrijedan projekt poput tog našeg Buba Bara. Mi smo silno ponosni na to. Ali evo, to moram priznati, zaista je sve to skupa jednu veliku pozornost privuklo i naših i sugrađana, ali naravno i svi ostalih naših građana Republike Hrvatske koji su se na bilo koji način nekako htjeli uključiti. Nemali broj puta, evo, zvana i naša redakcija, dakle, na koji način, kako zapravo vam se može pomoći. Je li ta priča stvarno takva ili je to možda malo i napuhano u medijima? Pa moram priznati da čak u mediji možda ne prenesu koliko su ljudi spremni pomoći. Ono, gotovo svakodnevno imamo upite jel treba šta pomoći, jel vam treba neka donacija, jel vam treba nešto pomoći oko uređenja. Stvarno, evo, svakodnevno imamo priliku svjedoči koliko su ljudi podržali cijeli taj Bubo Bar, to jest i sve osobe s invaliditetom, što je stvarno meni osobno veliko zadovoljstvo tako nešto čuti. Jer obično ta priča, dakle, kad imate osobu s invaliditetom, u pravilu vam se odmah stvori ta nekakva priča, evo, nekakav dodatni teret, što zapravo nikako nije dobro na takav način razmišljati, a vi ste zapravo otklonili evo sve te neke prepreke, zaista evo i evo, nekako uspjeli uključiti cijelu tu priču da bude pod jednom, da je to jedna lijepa korelacija i da zapravo svi možemo zajedno lijepo, sretno živjeti, samo trebamo onako malo više razumijevanja. Čini mi se da je to neko razumijevanje
zanimanje zapravo negdje onako bilo nestalo u jednom dijelu i da konačno zapravo samo dobra ideja, dobri ljudi koji se spoje onako u nekom određenom trenutku znaju stvoriti dobru priču. Ja sad moram priznati, bila sam stvarno onako posebno ushićena kad je ta priča dobila maha, jer konačno evo nešto lijepo se događa i to su u konačnici i prepoznali medije, što kažete evo i svi naši građani su zapravo na bilo koji način htjeli pomoći toj udruzi. Ja sam sigurna da se, evo, ni vi u tim trenucima niste mogli snaći, da je to zapravo uzelo tolikog maha i da zapravo jedna ideja koja se stvori, dakle, uz nekakvu kavicu, uz nekako glasno razmišljanje, uhvati jednog takvog maha. Je li Bubamara bila spremna tada? Pa evo, moram priznati da i jesmo i nismo, jel? Kako udruga već, kao što mnogi znaju, dosta projekata provodi, tako da neke velike stvari nam nisu nepoznate. Međutim, sigurno da nismo bili spremni baš da će to toliko uzeti maha, da će to odjednom doslovce možda u mjesec dana postati nacionalna priča, a ne samo ovdje lokalna možda. Jel, ideja je bila početi samo lokalno. Tako, da oni kuhaju kavu, ono da si malo zarade koju kunu. Mm-hmm. Međutim, evo sad moramo priznati da sad i mi malo imamo veće želje, imamo možda kad smo viziju, shvatili konačno. Tako je, da. Jel, opet, iako su osobe s invaliditetom, i oni imaju očekivanja da rade u nekom dobrom prostoru, da to stvarno bude onako vizualno ugodan prostor, da bude kvalitetan posao, tako da evo sad i mi želimo njima priuštiti da oni imaju što kvalitetniji i prostor i opremu i sve ostalo. I zaslužuju to. Tako je. Mene veseli, dakle, priča koja je krenula onako s nekakvih lokalnih razmjera, došla na jednu nacionalnu razinu, evo, zapravo dala ideje mnogima kako u svojim mjestima također mogu funkcionirati na sličan način, ali evo, kaže, mene veseli što je zapravo naša zajednica prepoznala tu priču, prije svega evo grad i naravno mnogobrojni koji su se uključili u tu priču. Određena sredstva su uključena za to, određena sredstva su evo zatražena iz Europske unije. Nadam se da će se sve to poklopiti i da će to baš onako, nadamo se, evo negdje tamo, dakle u rujnu mjesecu zaživjeti i da ćemo moći tamo piti kavicu, da ćemo moći guštati, a da će evo ekipa zaista dati sve od sebe kako bi mi svi bili onako lijepo usluženi i kako bismo zaista guštali, jer oni to zaslužuju. Naravno. Paolo, hvala puno. Ja sam sigurna, evo, pred vama puno radnih dana, još bez obzira što vam je onako ljeto pred vratima, zaista sa svim mojim vrućinama, ali vama sad zapravo prestoje nekako ovi najveći, ali čini mi se možda i sada najslađi ovi poslovi, dakle nekakvog uređenja, dovršenja, svima pune ruke posla. Još samo jedno pitanje, jesu li korisnici sada onako prilično uzbuđeni? Pa jesu, evo kažem, jučer smo se vratili sa puta. Evo i cijelim putem smo razgovarali o tome ko će kako šta raditi, gdje će ko imati koju dužnost. Pršte ideje. Tako. Već se oni međusobno počeli organizirati, tako da ono stvarno jedva čekaju da dođu. I super funkcioniraju. Odlično. Da, tu nema neke konkurencije, nema nekakve zavisti, nema svi kao jedan. Ni najmanje. E to je dobro, jer evo dok smo posjećivali i vas, dakle u vašim prostorijama u Bubamaru, uvijek se to nekako onako baš osjećala ta jedna sloga i baš onako čovjek mora otići od tud sa velikim osmihom na licu i sa jednim posebnim zadovoljstvom. Ja se nadam evo da ćemo vrlo skoro, dakle, otvoriti vrata Bubamara, da ćemo to naravno pokazati i svim našim gledateljima, što putem Plave Vinkovačke, ali evo vjerujem kako je ova cijela priča poprimila onako poprilično maha, da će to naravno biti evo prikazano i na svim ostalim televizijama, da će to prštiti putem svih društvenih mreža, jer evo jako smo mi ponosni na cijelu ovu priču koja se zakotrljala baš upravo ovdje iz Vinkovaca, jer evo, dobre stvari, kažu, počinju onako iz nekih malih mjesta. Mi smo dovoljno mali, ali dovoljno veliki da započnemo velike priče. Paolo, hvala vam lijepa još jednom. Pozdrav svima. Budno ćemo vas pratiti. Željno očekujemo taj početak. Mi ćemo napraviti kratak predah. Vrlo skoro smo evo već uz naše vijesti. Do tada ostanite i dalje s nama, jer samo pozitivno idemo dalje.
svijetu u kojem živimo svaka akcija ima reakciju. Emisija u programu Vinkovačke televizije otvara prostor za reakcije, kritike i promišljanja hrvatske svakodnevice. Svaki je glas jednako vrijedan u demokraciji. Demokracija, od ponedjeljka do petka u 17 sati. Čuvari prirode, nova emisija u programu Plave Vinkovačke. Srijedom u 20 sati i 30 minuta. Pobliže upoznajte biološku raznolikost Vukovarsko-srijemske županije, djelovanje lovačkih udruga, odnos lovca prema prirodi, životinjama i okolišu, te sve blagodati koje šuma pruža. Čuvari prirode, svake srijede u 20 sati i 30 minuta. Na vašoj Plavoj Vinkovačkoj. Bez obzira na vremenske uvjete, i po kiši, i po snijegu, i po suncu, uvijek smo tu u vašem dvorištu, u vašem gradu. Priče s terena svakodnevno donosimo u vaše domove. Progovaramo u vaše ime, u ime malih ljudi. Tu smo za vas, u vašem gradu, u vašem selu, u vašem dvorištu. Pratite vijesti. Denis Hrestak i Gordan Maras ušli su u drugi krug izbora za predsjednika zagrebačkog SDP-a. Izvijestilo je na večer sinoć predsjednik stranačke gradske izborne komisije Ivan Lešković. Hrestak je osvojio 670, a Maras 485 glasa SDP-ova članstva. Na izbore u Zagrebu u 17 mjesnih odbora izišlo je 68,33%, odnosno nešto više od 1728 članova SDP-a, s obzirom na to da je od ukupno 5500 članova u Zagrebu pravo glasa imalo njih 2529. Za Gordana Marasa, koji je ušao u drugi krug, rezultati su očekivani, a sebe smatra pobjednikom. Ja sam u biti pobjednik prvog kruga zbog toga što rezultat koji je ostvario kandidat kontinuiteta sami procijenite koliko je realan. Ja sam pobjedio u prvom krugu i drago mi je da je članstvo odlučilo da želi drugačiji, bolji SDP i da se isplati boriti za SDP srcem i energiju, znanje i iskustvo uložiti u SDP, jer građani Hrvatske i Zagreba zaslužuju bolji SDP, poručuje. Drago mi je da su SDP-ovke i SDP-ovci odlučili da neće prihvatiti nametanje jednog kandidata, nego da ćemo ići u drugi krug i da je ono što građani misle, da se promjena SDP-a grada Zagreba mora dogoditi, nužna.
Velika većina članstva odlučilo se za promjenu. Kandidat kontinuiteta nije dobio ni približno glasova koje je mislio da će dobiti i s te strane sam ponosan na članove i članice SDP jer se pokazalo da se isplati raditi i boriti za SDP jer građani zaslužuju bolji SDP i u Zagrebu, ali i u Hrvatskoj, ocijenio je Maras. Drugi krug izbora za predsjednika gradskog zagrebačkog SDP-a održava se u iduću nedjelju 17. lipnja. Dan otvorenih vrata policije uprave Brodsko-Posavske održat će se na trgu Ivane Brlić-Mažuranić, a izložbeni prostor će na trgu obići ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. To će se sve događati, dakle i već se događa na samom trgu. Nakon obilaska daće izjavu za medije, a zatim će u Županijskoj vijećnici i Brodsko-Posavske županije sudjelovati na svečanosti obilježavanja završetka razminiravanja Brodsko-Posavske županije predajom potvrde da više ne spada u minski sumljivo područje. Svečanosti će nazočiti i ravnatelj Hrvatskog centra za razminiranje Zdravko Modrušan, predsjednica Upravnog vijeća HAC-a Đurđa Adlešić te župan Brodsko-Posavske županije Dani Marušić. Nakon završetka svečanog programa predviđene su izjave za medije. Ministarstvo znanosti i obrazovanja do kraja ove godine iz EU fondova povući će 600 milijuna kuna za znanost, a u protekli godinu dana iz Europskog socijalnog fonda i Europskog fonda za regionalni razvoj ukupno je povučeno gotovo 2,5 milijarde kuna. Do kraja 2018. očekuje nas novih 600 milijuna kuna za znanost iz EU fondova, početak kurikularne reforme Škola za život u 72 škole, u strukovnim obrazovanju imenovanje 20 regionalnih centara kompetentnosti vrijednih milijardu kuna, kao i eksperimentalni program ruralnog razvoja. Ističu iz Ministarstva znanosti i obrazovanja riječi ministrice Blaženke Divljak, koja je prije godinu dana preuzela taj resor. U tih je godinu dana ministarstvo povuklo 1,38 milijarde kuna iz Europskog fonda za regionalni razvoj i 1,07 milijardi kuna iz Europskog socijalnog fonda. Iz tih je sredstava milijardu kuna osigurano za znanstvenu opremu i infrastrukturu, a za znanstvene centre izvrsnosti osigurano je više od 373 milijuna kuna. Ministrica Divljak očekuje i da će do kraja godine biti zaključeni programski ugovori sa sveučilištima kojima je cilj puno čvršća veza s potrebama tržišta rada. Osim toga, Hrvatska zaklada za znanost tijekom sljedećih 5 godina financirat će zapošljavanje 154 mladih istraživača, za što je osigurano više od 80 milijuna kuna. Za učitelje i ostale zaposlene učitelje uključene u projekte EU koje se provodi u školama, predviđeno je povećanje plaće od 30%, a počela je i izrada novog pravilnika o napredovanju i nagrađivanju koje se nije mijenjalo 23 godine. Osigurano su i 362 milijuna kuna za pomoćnike u nastavi za 4 godine. I još nekoliko riječi o vremenu. Pretežno sunčano, vrlo toplo, a ponegdje i vrlo vruće. Uz dnevni razvoj oblaka uglavnom u gorju moguće i poneki pljusak. Vjetar uglavnom slab, a na Jadranu poslije podne i umjeren zapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 27 i 31 stupanj. Evo to što se pak tiče prognoze vremena za danas. Ukoliko želite saznati kako će nas vrijeme očekivati u idućim danima, preporuka naša, ostanite i dalje s nama jer ono što nam slijedi je upravo to. Vremenska prognoza za naredne dane. We'll be right back.
Nakon dobre glazbe, nakon zanimljivih gosti, nakon pozitivnih onako informacija koje želimo predati na sve vas, slijedi nam malo smijeha. Naravno, slijedi nam naša redovita rubrika Smijeh je lijek. Ostanite i dalje s nama, još uvijek smo u Plavom infu. Stigli smo do samoga kraja našeg današnjeg druženja, ovog ponedjeljka kroz Plavi info. Vjerujem evo da je ovo druženje također proteklo onako ugodno, neopterećujuće, da ste dobili nekakve dobre informacije koje smo željeli podijeliti s vama, da imate to na znanju i umu i da ćete evo ostati dalje uz naš program, uz Plavu Vinkovačku. Još samo napomena prije no što započne ova dobra tambura ispod mene, utorak i srijeda Plavi info bit će emitiran iz Virovitičkog studija, a onda nastavljamo sve po starom, ma tako je to već sramo. Znate i sami, ostanite mi dobri uz dobru glazbu. Ne brojite godine, već brojite dane, život će vam duži biti, puno dana u godinu stane. Ja živim za danas, a sutra šta bude, valjda zato i ne starim, pa se ljudi zbog tog meni čude. Godine su da se broje, a život je da se živi. Ko ne shvati riči ove, neće život proživiti. Godine su da se broje, a život je da se živi. Svati riči ove, neće život proživiti.
prolazi uz pjesmu i vino, a godine i ne brojim i baš mi je u životu fino. Ja živim za danas, a sutra šta bude, valjda zato i ne starim, pa se ljudi zbog tog meni čude. Godine su da se broje, a život je da se živi. Ko ne shvati riči ove, neće život proživiti. Godine su da se broje, a život je da se živi. Ko ne shvati riči ove, neće život proživiti. Sva ti riči ove neće život proživiti.